Riječ je o žminskoj gospodskoj deliciji ili takozvanoj Kristovoj kruni koju će posjetitelji kušati u subotu na Trgu maršala Tita. Po originalnoj recepturi naših nona ili kako ih zovemo još Isusove krune, u 17 sati do 18 sati moće ju svi zainteresirani pogledati kako se ta delicija pripremala ispred crkve Svetog Mihovila. Ne znam da li će gospođe otkriti svoju tajnu i svoju recepturu, ali evo, dođite pa otkrite sami. Domaća hrana, životinje i autohtoni proizvodi oduvijek su bili smisao Bartulje koja bi na jedan dan okupila žminjce razasute po svijetu. O njenoj tradiciji svjedoči i ovogodišnji plakat koji najavljuje feštu. Ove godine smo odabrali jednu sliku iz negdje 70. godina kako se dolazilo na Bartulju. Tradicijska fešta, moramo reći stoljetnu tradiciju, ona će bi se reklo od uvijek koja je tu. Nekad se dolazilo na Bartulju, znači bila su druženja po štarijama, stočni sajam, ljudi su dolazili iz svih mjesta Žminštine i udaljenijih mjesta družice, a danas je nešto izmijenjeno, znači ni više ono na sam dan Svetog Bartula, održava se zadnju subotu u mjesecu kolovozu. Sutra se u 19 sati u Žminskoj kuli otvara izložba fotografija na temu Blizu Žminja grada, koja će ostati otvorena mjesec dana. Ta tradicionalna pučka fešta, znači poznata je od uvijek, ali evo, tijekom godina došla je i do jedne od najposjećenijih fešta u našoj županiji. U subotu će se od 9 do 15 sati prvi put u sklopu Bartulja održati izložba hrvatskih autohtonih pasmina pasa i smotra ostalih lovnih pasmina koju organizira Kinološki savez Rovinj. Novost je i konjički turnir u preponskom jahanju koji će se održati u subotu od 16 do 18.30. Na prostoru Karlov vrt koji nazivamo, znači na kraj glavne ceste na livadi za skretanje za selo Pifari. Organizator je konjički klub Hiperion iz Zagreba. U subotu cijelog dana možete razgledati i kupiti istarske suvenire i rukotvorine na Handmade sajmu na Trgu maršala Tita. Što se glazbenog programa tiče, sutra navečer zad kaštela nastupa Toni Cetinski. Za koncert, ukoliko to još niste učinili, ulaznice možete kupiti i sutra na ulazu. A u subotu vas očekuje besplatan ulaz, također zad kaštela, na nastup Jasmina Stavrosa, Maura Staraja i njegove Labande.